Vi gledate Male nogometne razgovore. Poštovani gledatelji, pozdravljam vas iz Malih nogometnih razgovora u kojoj nam je ovaj put tema ona koju često naglašavamo kao najvažniju, a to je zdravlje. U posljednje vrijeme bili smo šokirani tragičnim gubicima nekoliko profesionalnih nogometaša od zatajenja srca i, iako o tome nije ugodno govoriti, u interesu je javnosti razjasniti sve o rizicima po zdravlje i život u nogometu te o najadekvatnijem osiguranju i zaštiti nogometaša, kako vrhunskih, tako i rekreativaca. U tome će nam pomoći naši stručni gosti, dugogodišnji liječnik Hrvatske nogometne reprezentacije, dr. Boris Nemec i dr. Hrvoje Pintarić, kardiolog koji uz stručnu praksu piše knjige o sportskoj kardiologiji, komplikacijama i iznenadnoj srčanoj smrti kod tjelesne aktivnosti. Krenimo kronološki, od najnovijega. Posljednja nas je potresla smrt Brune Bobana, igrača Marsonije, kojemu je prestalo kucati srce tijekom utakmice krajem ožujka, slično kao i fucelašu Mati Čuljku potkraj prošle godine, koji se srušio u malonogometnom susretu i potom preminuo u bolnici. Doktore Nemec, molim vas da se iz vaše duge karijere vezane uz nogomet prisjetite, je li se takovo što događalo i prije? Pa, to se događalo i prije, ali prije nije bilo toliko popraćeno u medijima kao što je sada. Možda nešto češće sada u zadnje vrijeme. Nekako su se zaredali ti nesretni događaji. Ne znam da li to zbog puno više sportaša, puno većih napora koje sportaši imaju. Ali, velim, nažalost, ove zadnje dvije godine nekako je to učestalo. Povukla bih paralelu sa svijetom. Ono koliko smo mi uspjeli pobrojati, imali smo nedavno slučaj u Italiji koja je oplakivala odlazak kapetana Fiorentine Davida Astorija, koji je umro u snu u svojoj hotelskoj sobi, dok se njihov veznjak Pier Mario Morosini srušio na terenu i umro baš kao naši prethodno spomenuti igrači. Nadalje, Španjolci su pak tako ispratili svog Daniela Žarkea i Antonija Puertu. Na isti način preminuli su i mađarski napadač Mikloš Feher, kao i kamerunski reprezentativac Marko Vivien Foe, te sunarodnjak mu Patrick Ekeng. To su samo neki profesionalni nogometaši koji su nas prerano napustili tijekom ovog stoljeća u dobi od samo 22 do 30 godina zbog prestanka rada srca. Doktore Pintariću, s obzirom na vaša saznanja iz rada u bolnici sa Stara Milosrdnica i stručnih štiva koje objavljujete, je li to danak sve većim zahtjevima profesionalnog sporta ili smo danas samo bolje informirani, kao što spominje doktor Nemec? I jedno i drugo je točno. Prvo, dobro smo informirani i zaista saznajemo o svakoj takvoj smrti, jer je to inače medijski uvijek popraćeno, jer je to tragedija. Velika tragedija da mladi zdrav čovjek u jednom trenutku prestaje živjeti. Drugo je također činjenica da je opterećenje puno veće. Ljudi su izloženi sve intenzivnim treninzima jer su i rezultati koji se trebaju postizati sve veći i veći, izraženiji. Nažalost, koriste se i neka nedozvoljena sredstva. Koliko god se borimo protiv njih, to je nažalost prisutno. Te kad sve to zajedno zbrojite plus statistiku koja je nažalost neumoljiva, jer od ukupnog broja sportaša koji se aktivno bave sportom, ovaj put govorim i o nogometašima i svim ostalima, nažalost, jedan na 100.000 do 200.000 aktivnih sportaša će doživjeti takozvanu naglu srčanu smrt u godinu dana. U Hrvatskoj, na otprilike 400.000 sportaša aktivnih, će to biti 2 do 4 sportaša svake godine. To je statistika koja se nažalost, ne može do kraja izbjeći ni na koji način, ali se može spriječiti i smanjiti se broj. To je činjenica. Ima li u suvremenom nogometu više kobnih završetaka i komplikacija zbog, tako to laički kažem, pritiska na srce, nego li u ostalim sportovima? Opet, stvar je statistike. Nogomet je najmasovniji. Zato je najveći broj iznenadnih srčanih smrti. Ja govorimo ovaj puta, prvi put spominjam nešto što se zove iznenadna srčana smrt. Znači, srčano zatajenje koje se spominje u medijima nije točan naziv razloga zašto ljudi umiru. Možete li nam pojasniti? Da, vrlo jednostavno. Iznenadna srčana smrt je definirana kao prestanak srčanog rada u fizičkoj aktivnosti ili sat vremena nakon tjelesne aktivnosti,
a uzrokovana je brojnim razlozima ili brojnim bolestima vezanim neposredno u srce. Od te iznenadne srčane smrti, dakle 90% ljudi koji je doživljavaju radi srčanih razloga, iznenadna smrt može nastati u 10% i radi nekih drugih, primjerice, moždanih uzroka. Ali u većini slučajeva je vezana u srce. Iznenadna srčana smrt je nešto što u podlozi uvijek ima neku bolest. Ako je čovjek mlađi od 35 godina, to je nešto prirođeno. Ako je stariji od 35 godina, to je vrlo često, preko 80% slučajeva, bolest krvnih žila srca ili takozvanih koronarnih arterija, kod kojih dolazi do najčešće infarkta kao neposrednog uzroka, posljedica je poremećaj srčanog ritma i nastupa smrt. To je definitivno dokazano i podijeljeno je dobno prije i nakon 35. godine života. Kakve su statistike što se tiče tegoba sa srcem kod bavljenja sportom, odnosno nogometom, usporedbi s ostalim fizičkim opasnostima po zdravlje? Ono što znači, je 90% srce, ovo ostalo 10%, tako je, što se imamo tiče, i dalje. Nagla srčana smrt je podijeljena otprilike tako. 90% su uzrok je u srcu. Kod aktivnog bavljenja sportom u odnosu na ljude koji se ne bave aktivno sportom, nažalost je šansa da dožive tu naglu ili iznenadnu srčanu smrt 2 do 3 puta viša kod ljudi koji se bave sportom. Znači, u tom segmentu aktivnog bavljenja sportom on povećava rizik od iznenadne srčane smrti. Važno je samo naglasiti da je to rijedak događaj. Dakle, 2-3 sportaša na 400 tisuća aktivnih sportaša nije veliki broj. Međutim, je tragedija i popraćenje medijski. Zato mi znamo za događaj. Inače, kod opće populacije, znači ljudi koji se ne bave sportom, ne može se ni na koji način reći da je bavljenje sportom opasno po život, baš naprotiv. Samo je bitno pitanje gdje je granica i gdje se povećava rizik od doživljavanja nagle srčane smrti u odnosu na korist koju svaki čovjek koji se bavi sportom rekreativno ima. Ovo bi bio otprilike mali rezime onoga što ste ispisali u sportskom naslovu koje mislim imamo ekskluzivnost malo objaviti. Dakle, radi se o naslovu sportska kardiologija. Kardiologija sporta, tjelesne i radne aktivnosti sa vašim koautorima u medicinskoj nakladi, gdje sami kažete u jednom uvodniku paradoks sporta jest činjenica da uz nedvojbene zdravstvene prednosti fizičke aktivnosti veliki fizički napor može prolazno povećati rizik od akutnih srčanih događaja i iznenade srčane smrti. Isto tako zaključujete da olimpijski sportaši žive dulje, imaju manje zdravstvenih tegoba, ali konkretno ja bi se opet vratila s obzirom da smo Hrvatska nogometna televizija na nogomet. Možete li nam još dati neke dijelove evo zbog kojih smo zapravo danas sazvali ovo gostovanje? Apsolutno. Hvala vam prvo na predstavljanju knjige. Ja bih samo dodao da su ovdje koautori akademik Miličić, profesor Babić i profesorica Mišigoj Duraković. Nas četvero smo uredili ovu knjigu. To je prva takva knjiga ili udžbenik sveučilišni u Hrvatskoj u kojem su zapravo dani odgovori na sva ova pitanja o kojima danas govorimo. I mislim da će biti jako zanimljivo svim ljudima koji se bave sportom pročitati neke stvari vezane uz sport uz ove, nažalost, neželjene događaje, a uz brojne druge pozitivne koje će se unutra spominjati. Dakle, vaše pitanje je da li je preporučljivo reći ljudima bavite se sportom, primarno nogometom? Apsolutno da. Dobro se baviti svakim sportom. Preporuka je fizičke aktivnosti, ili bolje rečeno za svakog čovjeka, upražnjavati barem 30 minuta dnevno, svaki dan u tjednu ili barem 5 od 7 dana u tjednu. I smatra se da je rekreativno bavljenje sportom ono bavljenje sportom gdje čovjek kad upražnjava tu aktivnost može sa svojim partnerom s kojim se druži razgovarati. Otprilike to je frekvencija srca koja je dobra i za koju se smatra da nije štetna i da neće napraviti neko zlo čovjeku. Naravno da ne možemo to očekivati kod ljudi koji se bave malim nogometom, jer on u principu mora koji put brže potrčati, frekvencija srca će se dići više i činjenica je da rekreativno bavljenje nogometom je dobro i korisno, naravno do one granice dok se čovjek osjeća ugodno s jedne strane i s druge strane dok nije ugrožen fizički, što se u ovim starijim kategorijama vrlo često zna i profesor to zna puno bolje od mene, jer su ozljede česte. Znači, kod ljudi koji su 35 godina i stariji, naravno da postoje kardiovaskularni problemi zbog kojih se može dogoditi ovo o čem danas pričamo, ali nažalost puno češće su ozljede. I to zato što nismo pripremljeni
u velikom postotku za takve napore. Ali inače, apsolutno je korisno i jedno i drugo. I baviti se bilo kojim sportom i baviti se nogometom konkretno. Da ne bismo ostali toliko samo na dojmovima, nego da uzmemo egzaktne brojke koje su uvijek najbolji pokazatelj, ja bih evo ga izdvojila nadalje. Dakle, ta grozomorna, iznenadna, srčana smrt u sportaša, kažete, rijedak je događaj, no u toj se populaciji pojavljuje 2 do 3 puta češće u odnosu na osobe koje se ne bave sportom. Od 1966. do 2004. godine prijavljen je 1101 slučaj iznenade smrti u sportaša mlađih od 35 godina. 90% zbog kardiovaskularnih bolesti, 50% zbog anatomskih kongenitalnih srčanih bolesti i kardiomiopatija, 10% zbog rane koronarne arterosklerotske bolesti. ISS se pojavio gotovo u svim sportovima, no većinom, naglašavam, u nogometaša 30%, košarkaša 25% i trkača 15%. 30% u nogometaša je to najmasovniji sport. Dakle, broj je ovaj put vezan isključivo u statistiku, jer nogomet nije jedan od onih najtežih sportova. Najteži sportovi su boks, triatlon, pentatlon, skijaško trčanje. Međutim, puno manje ljudi se bavi tim sportovima nego nogometom. U dobnim skupinama koje su isto podijeljene, pa se može vrlo jasno vidjeti, je ta iznenadna srčana smrt kod mladih ljudi ispod 18 godina izuzetno rijetka, od 18 do 35 nešto češća, ali još uvijek rijetka, i preko 35 godina česta. Činjenica je da u svakom sportu postoje veterani. U svakom sportu je dobna granica drugačija i u nogometu je, a to će profesor bolje znati od mene, mislim da je 35 godina granica gdje ljudi postaju veterani, a do 35 se smatraju aktivnim sportašima. Primjerice, u kuglanju je 50 godina. Vi ste do 50 godina aktivni kuglač, tek kasnije postanete veteran. Jako je važno razdijeliti ovaj događaj kod mladih ljudi i kod ljudi preko tih spomenutih 35 godina, jer kod mladih ljudi su, nažalost, u podlozi bolesti. To su sve bolesti koje ljudi imaju, bolesti koje u jednom trenutku se manifestiraju takvim događajem i, nažalost, smrću. Te bolesti se moraju moći u visokom postotku prepoznati i to zaista preparticipacijskim pregledima za sve sportaše koji postoje i u Hrvatskoj, u Europi i u svijetu je vrlo jasno definirano kako se trebaju raditi i na što se treba obratiti pažnju. Primjerice, od 2005. godine u Europi, to je izdalo Europsko kardiološko društvo preporuke, radi se pregled na način da čovjeka pregledate fizički, da s njim porazgovarate o njegovim tegobama i o obiteljskim događajima. I treće, da mu napravite EKG, elektrokardiogram, koji mora pročitati neko ko se time bavi i ko ga razumije. To je jedan način preveniranja neželjenih događaja koji je proizašao iz jedne velike kliničke studije koja je provedena u regiji Veneto u Italiji u prošlom stoljeću, ali je trajala 30 godina, gdje se dokazalo da se najčešća bolest zbog kojeg su ljudi umirali ovom naglom srčanom smrću, uspjela otkriti samo čitanjem EKG-a i razgovorom s bolesnikom. Ti ljudi su isključeni iz aktivnog bavljenja sportom i taj razlog je postao minoran u odnosu na druge. Znači, jednostavno, jedna bolest je takvim načinom dijagnostike isključena kao razlog nagle srčane smrti. Neke druge je teže prepoznat, ali u pravilu uvijek je u podlozi bolest. Ovdje sad mala digresija što se srca tiče. U nevezanom razgovoru u pripremi za ovu emisiju kazali smo isto tako da nas se svih tiče najozbiljnije ne prestajati sve te sezonske viroze, nego se primiriti i biti tu pametan, jel tako? Jer isto tu splet nezgodnih okolnosti može dovesti do vrlo loših ishoda. Lošeg ishoda, nažalost, isključenjem te jedne bolesti, to je jedna kardiomiopatija koju sam sad spomenuo, neke druge su postale učestale. Druga po učestalosti je takozvana virusna bolest koja se zove upala srca ili miokarditis. Ona nastaje kod ljudi koji su preboljeli neki infekt koji može proći zapravo potpuno neprimijećeno, kao nekakva viroza, kao nekakva blaži oblik gripe. U ranoj fazi, nakon prvih par dana od početka bolesti, u pravilu čovjek ipak ostane doma, ne bavi se sportom ili, bolje rečeno, profesionalni sportaši ne treniraju. Međutim, dogodi se da već nakon nekoliko dana započinju treninge,
A ta upala srčanog mišića se tek razvija 5 do 7 dana od virusne infekcije, od toga što je nastalo. I, nažalost, je u podlozi visokog, velikog broja ili visokog postotka tih naglih srčanih smrti. Dakle, svaki sportaš, svaki nogometaš koji ima nekakav virusni infekt bi trebao mirovati do oporavka, pravilu 7 do 10 dana, ne se baviti sportom, ne ići na treninge dok prođe ta faza i dok se vidi zapravo da je on prebolio bolest. Pojednostavljeno rečeno, koliko nije lijepo kukati, nije pametno ni junačiti se previše. To je junačenje koje nema nekog velikog smisla. Da. Nadam se da su ovu poruku čuli i igrači i treneri. Da, i liječnici. Mi. Na kraju krajeva zbog svih njih i radimo emisije poput ove. To bi bilo to što se tiče srca. Drugi organ koji nas isto s toliko strahopoštovanja zaokuplja je mozak. Pa evo ga, baš vezano uz to, imali smo neki dan situaciju da je mladi branič Slaven Belupa, Bruno Goda, dobio udarac u glavu i onesvijestio se tijekom susreta da bi došao k sebi i nastavio igrati do poluvremena. Dva put se to dogodilo Župariću, jednom Filipoviću. U borilačkim sportovima meč se tada prekida. Je li normalno da se u nogometu dopušta dalje igrati i što se u tim trenucima događa s mozgom, odnosno organizmom? Sad, vrlo mi je teško to komentirati zbog jednog razloga da na tim utakmicama na kojim prve lige i druge lige su svakako liječnici, liječnik koji ga je pregledao i liječnik koji je prosudio da bi on mogao dalje nastaviti s igrom. Ali mislim da je to dosta bio veliki rizik i za igrača, a i za liječnika koji je takvog igrača koji je bio, kako vi navodite, nekoliko sekunda u jednoj nesvijesti da mu se dozvolio igrati. Međutim, velim, nisam to vidio. Kao liječnik ne znam da li bi se usudio dozvoliti tomu igraču igrati. Može li se tu donijeti nekakav protokol koji bi onda dao za pravo liječniku da automatski tako postupi, jer svjesni smo i toga da svi ti hrabri dečki s puno karizme nekada možda izvrše pritisak sa tom svojom sportskom naravi da nastave dalje? Pa čuti, FIFA je sad izdala isto nekoliko tih priopćenja kojima se pristupa tim povredama glave, gdje liječnik opet sam mora procijeniti, dobro procijeniti da li taj igrač je sposoban za igrati ili ne. To sve ovisi o znanju tog liječnika i procjeni tog liječnika. Znači, moramo sve ostaviti individualnom pristupu, individualnoj situaciji. Svakako, svakako. Teško je to sad komentirati. Da, da. Gotovo ovakvu stvar. Da, da. Doktore Nemec, kao specijalist inače ortopedije u svojoj praksi u HNS-u i u bolnici u Matuljima, nagledali ste se poteškoća u toj medicinskoj grani koje ostavlja bavljenje sportom, odnosno nogometom, bez nadzora. Čega je tu bilo i na što možete upozoriti? Pa čujte, na sreću, povrede s kojima se mi ortopedi susrećemo nisu tako kobne kao što su povrede od kolege sa srcem. Jel? Međutim, kod tih povreda koji se učestalo kod sportaša javljaju, recimo povrede mišića, nešto manje ozljeda posljedica ima, za razliku od povreda, na primjer, zglobova i to najčešće koljena. To su te ozljede se javljaju kod mlađih osoba. Sve češće vidimo kod djece, kod adolescenata, koje su te povrede u porastu. I te povrede, nažalost, ponekad su takve koje kasnije tijeku života dovode do većih oštećenja hrskavice zglobova i artroza. Tako, drugim riječima, do ranijeg invaliditeta takvog sportaša. Znači, treba ipak uvijek postupati sa zrncem soli i misliti na to da će nas biti sutra, jer
Za razliku od mnogih čuvenih sportaša za čije smo uspjehe čuli, puno ih je koji negdje u karijeri zastanu jer ih snađu takve ozljede, a da ne kažemo koliko je onih koji se utope anonimnost i trebaju se snalaziti dalje kao mladi sportski umirovljenici baš zbog velikih ozljeda, tako reći invaliditeta često. Da, tu ste u pravu. Mi samo gledamo one sportaše kojima novine pišu, recimo igrači Lige Petice ili naše prve lige, gdje sportaš nastavi natjecanje, ali takvi sportaši u većini slučajeva nakon operacijskih zahvata, a tu su najčešće ozljede ligamentarnog aparata, prednjeg križnog ligamenta koja je vrlo česta ozljeda koljena. I nakon takve ozljede takav igrač nakon operacije mora provesti dobru fizikalnu terapiju i nakon te sprovedene fizikalne terapije vrata se na sportsko polje, ali ne prerano. Isto je sad FIFA odredila preporuku, jedno je zapravo dala da nakon 7-8 mjeseci nakon ozljede takav sportaš može nastaviti sa sportskim aktivnostima, sa igranjem nogometa. Neki, nažalost, igrači smatraju da bi mogli ranije ići. Međutim, onda je pitanje da li veći je postotak mogućnosti da će se ponovno doći do ozljede križnog ligamenta za razliku od onoga koji je kasnije krenuo. Tu je još veći problem sa djecom. Kako sam prije rekao, kod djece je, nažalost, sve veći postotak, sve veći broj ozljeda koljena. I šta se tu dešava? Tu se dešavaju još neki problemi, ne samo sa tom djecom kod kojih je došlo do ozljede koljena, do ozljede križnog ligamenta, nego je problem i sa roditeljima kojima, ukoliko to dijete, recimo sa 15-16 godina, adolescenti, to više nisu djeca, adolescenti 15-16-17 godina, dođe do ozljede križnog ligamenta, to je vrlo teška ozljeda i vrlo visok je postotak ponovno rupture pucanja tog križnog ligamenta. Između kreće se po statistikama nekima između 20 i do 30%. Drugo, kad mi tako pacijenta pregledamo, takvog sportaša, onda vidimo na samom da li ima neću reći anomalije, nego predispozicije da će doći do ponovnog pucanja ligamenta, recimo labavost zglobova, hiperekstenzija tog koljena, gdje znaš da je velika, još veća mogućnost da će ponovno doći do pucanja. I takvim, recimo, mi sportašima preporučimo, odnosno njihovim roditeljima, da to dijete promijeni sport. Da ne može igrati ni nogomet, ni košarku, ni rukomet, jer su to kontakt sportovi kod kojih će vjerojatno doći do takve ponove ozljede. Međutim, tu velim, imamo problem nekad sa roditeljima koji vele, a pa on je jako talentiran, njega traži Dinamo, Hajduk, Rijeka, pa šta vi mislite, pa on mora igrati. Mora igrati, on ne mora igrati, ali tu je ona želja roditelja, neispunjene možda ambicije roditelja da to dijete koje je talentirano, a neka su zaista talentirane, ali ga se opet pokuša nakon operacije na neki način prisiliti da nastavi sa sportskim aktivnostima, ne razmišljajući kasnije kakve će imati posljedice. Ima li sličnih problema s objašnjenjem roditeljima više nego li djeci u vašoj branši, ima, doktore Pintarić? Ima, nažalost. Moja situacija je bila jedan slučaj prije 10 godina gdje je dijete pri pregledu posumnjalo se da ima jednu od tih bolesti koje smo već spominjali, a koja može biti opasna po život. Mi smo snimili te sve stvari koje moramo snimiti, ultrazvuk, napravili elektrokardiogram. Čak smo slali u Španjolsku nalaze, jer je tamo čovjek koji je opisao taj sindrom živio u to vrijeme i još uvijek živi, da bismo ga pitali da potvrdi ili da kaže eventualno s druge strane da to nije takva bolest. Međutim, nismo našli na odobravanje, konkretno bio je otac s tim dečkom, jer je to trajalo recimo nekih mjesec i pol dana čekanja odgovora i on je stalno požurivao da dobije zapravo odgovor da dijete ne boluje od te nasljedne bolesti i da se može nastaviti treninzima. Nama je to bilo prilično prve
strane nevjerojatno da je otac tako postupio. I kad je došao odgovor da vrlo vjerojatno nije, nismo dobili sigurno, ali da vrlo vjerojatno nije, čovjek je uzeo dijete i više nismo kasnije čuli. Mislim da je dobro sve prošlo na sreću, ali čudno je bio postupak roditelja, tako reći. Mi na Hrvatskoj nogometnoj televiziji puno radimo s mlađim uzrastima i doista mogu potvrditi da je nevjerojatna razlika iz nekih bivših vremena kad ste se kao dijete bavili svim sportovima koji su usput rečeno bili za džaba. Niste ništa plaćali, nisu vas roditelji razvažali i nisu vam ništa došli pogledati niti jednu utakmicu. Danas smo otišli u drugu krajnost. To dolaze cijele obitelji, to je glasno navijanje, to je nekad i, kako bi se reklo, i preko granice ponašanja pristojnosti. Imamo na dječjim turnirima cijele pravilnike gdje se moli roditelje kako da se ponašaju, kako da postupaju. Pa sam vas htjela obojicu sad priupitati kako možemo apelirati na roditelje da doista na ta nejaka dječja pleća ne stavljaju tako veliki balast uspjeha, imperativa nekakvih rezultata, a da ne kažem i na kraju krajeva mogućih oštećenja i možda i invalidnosti uslijed toliko intenzivnog bavljenja sportom u razvojnoj fazi. Pa čujte, mislim da je to vrlo teško spriječiti. To visi o roditeljima, o njihovom pristupu prema tom djetetu, njihovom odgoju tog djeteta, razmišljanjima odgoja tog djeteta. Jer to su utakmice javne gdje dolaze oni kao gledaoci i sad vi njima ne možete zabraniti kao oni na utakmicama nogometima gledaoci da tamo psuje suca, viče svašta sucu u protivničkom igraču, vrijeđa ga. Jel? Tako i ja sam slučajno bio jednoj prisustvovao jednoj takvoj dječjoj velim utakmici. Mislim da su bili stariji pioniri gdje me nevjerojatno iznenadilo to da su roditelji toliko vrijeđali suca, vikali trenera protivničke ekipe, da nisam vjerovao da zapravo se to dešava. I sad, kako vi to spriječite? Vi ne možete zabraniti roditeljima da dođu na utakmicu. Ne možemo odgajati ljude. Nažalost, stvari su se promijenile zadnjih godina, ali vi dobro znate isto za neke situacije u tenisu gdje su roditelji bili toliko brutalni prema djeci. Govorimo o ženskom tenisu, da su čak u jednom trenutku ta djeca, tada djeca, sad već odrasle osobe, se morali micati od roditelja, bježati na drugi kontinent. Toga je, nažalost, sve više i više. Takva je situacija, takvi su ljudi. Iako mi smo roditelji, znamo kako se mi odnosimo prema svojoj djeci. Meni je to nezamislivo. Ali, nažalost, to je realnost. S obzirom da je nogomet najpopularniji sport, sve je još ostrašćenije. Puno puta doista nam se čini da roditelji umjesto da vrše pritisak da djeca igraju, da bi ih trebalo pustiti da se još igraju. Definitivno da. To bi trebalo svakako biti da to djetetu zapravo to bude jedan vrsta zabave. Jer mislim da se taj način najbolje on razvija kao sportaš, recimo kao nogometaš, jer nema onog pritiska. I onda on može pokazati ono što on zna, svoje sposobnosti. A kad vi na nekoga radite pritisak, onda on počne češće griješiti i ponekad i takva djeca izgube samo povjerenje. Da, doista je teško nekad odvagati dozu i otrgnuti se želji koju, i mogućnosti koje daje nogometa. To je uspjeh, je istovjetan za sve. Od najsiromašnijih do onih kojima je život malo bogatije posložio karte. Moje sljedeće pitanje je, dakle, bavljenje vrhunskim nogometom od rekreativnog mnogo je drukčije. Pa možemo li dati savjete amaterima, uzevši u obzir dob, spol i sve ostalo? Krećemo sa srčane strane ili sa koštano-mišićne? Po prioritetima. Mislim da su prioriteti ovdje okrenuti, ali evo, kad ste me već prozvali, ja ću početi. Činjenica je da su svi ovi neželjeni događaji, a pogotovo vezani uz ozljede, puno češće kod rekreativaca nego kod profesionalaca. Jednako tako i s ovim neželjenim događajima koje smo na početku definirali kao iznenadna srčana smrt. Naime, ja radim u bolnici koja je bila do prije godinu dana vrlo blizu jedne sportske dvorane gdje se igrao mali nogomet. Svaki dan. Onda je izgorila pa se više ne igra. Ali do tog trenutka smo mi na godišnjem nivou primali po 5 do 10 ljudi koji su upravo na tom terenu doživljavali infarkt. Znači, oni su dobili jednu smrtonosnu bolest na licu mjesta gdje su ih ili
oživljavali, jer u 30% slučajeva ti ljudi koji doživljavaju infarkt dožive i ovaj poremećaj ritma i naglu srčanu smrt, pa smo mi tim ljudima pružali pomoć. I definitivno smo vidjeli da je to jedna populacija ljudi srednje i starije životne dobi, neki koji su bili utrenirani bez daljnjega, međutim, ljudi koji nisu u visokom postotku bili redoviti na nekakvim kontrolama, nisu imali liječnika koji bi zapravo napravili uvid u njegovo stanje pa rekli u pravilu treba neke situacije promijeniti. To je bilo puno ljudi koji su bili pretili, ljudi kojima u datom trenutku na nekakav fizički napor znatno poraste tlak, frekvencija pulsa i to je opasno po život, definitivno. Ja mislim da će se profesor složiti da je to populacija ljudi koja doživljava ove ozljede o kojima smo spominjali u užasno visokom postotku. Znači, mi apeliramo definitivno ovdje danas na sve ljude, prvo da se bave sportom, ali ono što je sigurno da oni koji se bave sporadično sportom imaju puno više ozljeda i ovih svih neželjenih događaja nego oni koji to rade kontinuirano. Znači, ako se bavite sportom, dobro se bavite stalno. Drugo, ako ste 10 godina, 5 godina bili u situaciji da ste morali puno raditi, putovati, niste mogli i sad ste se sa 40 sjetili krenuti ponovno u bilo koji oblik rekreacije, a često je to nogomet i ljudi nogomet vole, mi svi volimo igrati nogomet, jako je neozbiljno ne napraviti prije toga pregled liječnika koji se time bavi, to su liječnici medicine rada i sporta, postoji specijalizacija za to, ili ako je potrebno kardiolozi, ovaj stupanj moj, znači visoko specijaliziran, napraviti ako ste stariji od 40 godina i muškarac ste, test opterećenja, znači ergometriju, to je hodanje po traci, a ako ste žena, rijeđe ćete igrati nogomet, ali ćete se baviti nekim drugim sportom i starija ste od 50 godina, također treba taj pregled ili preporuka ga je napraviti da bi čovjek mogao biti iole siguran da ide u nešto što mu neće napraviti štetu, a zapravo će u svakom slučaju biti veselje i korist za njega. Tako bi nekako ja to definirao s moje strane. Doktor Nemec, vaše preporuke nogometnim rekreativcima? Čujte, kolega je rekao ono sve što je najvažnije za kardiovaskularni sistem, jel? A ja bi još jedino nadodao to da ti svi sportaši, rekreativci, pogotovo ovi koji se bave nogometom, da svakako treba prije nek počinje igrati se, da se treba dobro zagrijati. Imao sam, pošto sam sam bio igrao nogomet kasnije, jel, kao sa svojim ekipom, starim kolegama, ali rijetko je koji išao, zagrijavao se prije. Znači, trčanje i stezanje. Tako da bi se smanjila mogućnost ozljeda. Jel? Nego odmah se krene sa igranjem, pucanjem na gol, igranjem i sigurno da onda dođe do onih ozljeda koji su najčešće u nogometu, ozljeda mišića, pa neka ti ozljeda tetiva, ahilove tetiva. Čini mi se da ste napomenuli da se tako što preporučuje po FIFA 11+ programu. Da. FIFA je 2004. počela razvijati taj FIFA program, 11 programa. U zadnjih nekoliko godina to je FIFA 11+ program, gdje se prije utakmice igrači 20 minuta imaju zagrijavanje, vježbanje, da bi došlo do manje ozljeda i isto nakon utakmice. Trčanje i razgibavanje. Jel? S time se primjestilo se kod žena, ženske populacije smanjilo na 37% broj ozljeda godišnje, a na utakmicama 29%. A kod nogometaša se 2017. vidjelo da je čak za 39%, znači od 100 njih kod 40, čak 40 manje igrača koji su imali povredu nogometa, koljena u nogometu s tim programom. I kad ste već to spomenuli, htio bih napomenuti da će sad 20. ovog mjeseca u suradnji sa nogometnom akademijom
i našom bolnicom, naš glavni fizioterapeut Denis Dobravac sa još nekoliko instruktora iz Grčke i Italije, to su instruktori FIFA, imati 20. predavanje i pokazat će način zagrijavanja prije utakmice, nakon utakmice. Da bi se to uvelo isto u Hrvatsku i u naš nogomet, da bi to treneri znali da to rade, jer to je već uvedeno kao da se mora to raditi u Francuskoj, Španjolskoj, Njemačkoj, nekim ligama, Austriji, a sada se još drugim ligama isto uvađa i mi bi jako htjeli da se to i kod nas uvede, da se smanji taj broj povreda sportaša, nogometaša. Hvala vam na ovoj iznimno korisnoj informaciji. I sad me zanima da vi odlučujete i možete utjecati na to kakvu biste prevenciju, zaštitu i zdravstveno osiguranje uveli u nogometu? Ko kreće? Izvolite. Što se tiče preparticipacijskih pregleda za nogometaše, oni su se u zadnjih 10 godina znatno poboljšali. To su oni pregledi od malih nogometaša nadalje, gdje oni jednom godišnje, profesionalci mislim da po zakonu imaju sad 2 puta godišnje, pregled gdje ga se opet pregleda, s njim porazgovara, s njim i EKG. Od te 2011. godine mi smo tada osnovali radnu skupinu za kardiologiju rada i sporta pri Hrvatskom kardiološkom društvu. Od te godine su kolege koji se bave, koji su specijalisti medicine rada i sporta, izuzetno napredovali. U tih, recimo, sad 10 godina oni rade vrhunski posao. Oni definitivno te ljude pregledavaju vrlo kvalitetno i kad vide bilo kakav problem šalju dalje i oni to, dakle, preglede kardiolozima koji mogu isključiti ove bolesti koje smo spominjali na početku. Meni se čini da je užasno važno apelirati na to da se kod ovih događaja koje smo već 4 puta ili 5 puta spomenuli, reagira brzo. Znači, ako se nešto dogodi, ako je to događaj koji smo evo vidjeli sad neki dan i na televiziji ili bio prenesen kad je čovjek pao i izgubio svijest, reagirati treba odmah. To su minute, ponekad i sekunde do trenutka kad treba pružiti prvu pomoć da bi čovjeka se uopće ostavilo u jednoj situaciji da preživi događaj, jer svaka minuta sobom nosi manju šansu da čovjek preživi. Što prije se započne taj proces, znači oživljavanje ili reanimacije, to je veći vremenski interval da dođe ona hitna pomoć koja je u pravilu uvijek negdje parkirana sa strane. Mi vidimo pogotovo ovim terenima u nekim manjim gradovima da su oni čak parkirani unutar sportskog terena, da oni dođu do čovjeka i da mu naprave onaj postupak koji je ključan u oživljavanju, a to je defibrilacija. To je onaj aparat koji gledamo na svim onim serijama kad trče po bolnicama i lupaju ljude strujom. To je, nažalost, jedini način da se osobu koja je doživjela naglu srčanu smrt ponovo vrati u život. Znači, ključno je postupanje na samom terenu, kad se već dogodi događaj, da se tog čovjeka kojem se to dogodilo pokuša ostaviti među živima. Doktore Nemec, uz FIFIN 11 plus program, ima li još nešto što biste vi napravili? Svakako ovo za prevenciju vrlo je važno da su redoviti pregledi sportaša, jel? I da ne može takav sportaš nastupiti ukoliko nema potpis liječnika koji može i koji smije potpisati da on može nastupati. Drugo, što je kolega rekao, defibrilatori mora imati, svakako bi trebalo imati svi klubovi. Jer prije 2 godine mi svake godine u Nogometnom savezu imamo jedan simpozij gdje dolaze liječnici prve i druge nogometne lige i fizioterapeuti gdje se educiraju kako pomoći takvom sportašu i to skoro svake godine se organizira. Kolega Vlahović, kolega Bahtijarević i ja to organiziramo i prije 2 godine smo dobili aparate, defibrilatore za svaki klub prve i druge lige. Oni su dobili taj defibrilator. I velim, vrši se edukacija kako pomoći takvom sportašu.
uz defibrilatore, jesu li kardiolozi angažirani da mogu pravovremeno reagirati? Ma, kako mislite, na utakmici? Na liču mjesta nisu na utakmici kardiolozi? Oni kardiolozi nisu. Nego liječnici koji su educirani, koji moraju biti educirani za to da pomognu sportašu i ukoliko je potrebno upotrebiti defibrilator, da ga onaj čas i mogu upotrebiti. Možda bi bilo dobro slušateljstvu i gledateljstvu pojasniti da to nije nekakva atomska fizika. Naime, zadnjih godina postoji nešto što se zove automatski defibrilator. Čovjek je pao, započela je reanimacija, njemu se daje umjetno disanje, radi se masaža srca i dolazi čovjek s tim uređajem kojeg samo nalijepi na prsni koš. Uređaj prepozna kakav je ritam. Ako je taj koji je nespojiv sa životom, on govorom navodi onog koji je zapravo za to obučen, što treba napraviti. Znači, nije to kao u filmovima Dr. House i slično da moraju razmišljati o nekakvim drugim situacijama, nego vrlo jedan jednostavan način kako ga primijeniti i kako zapravo čovjeku vratiti život, doslovno. Znači, medicinska ekipa koja je prisutna na svakoj nogometnoj utakmici morala bi znati i moći sve to primijeniti. To primijeniti. Ne, kako je doktor kolega rekao, svi ti defibrilatori su takvi defibrilatori koji navode i liječnika ili fizioterapeuta, slučajno da nema liječnika koji zna to raditi, koji mora to pratiti i mora znati to napraviti. Ok, znači s te strane sve bi trebalo biti osigurano. Ali nije. To je ono što, nažalost, vidimo da se ne koristi još uvijek pravilno i dovoljno brzo. To je problem. Ja bih tu apelirao da se, ne znam na koji način, ne mogu ja predložiti, ali činjenica, možda treba sad, pogotovo što su se ove situacije dogodile i strašne su i bilo ih je nekoliko, više od nekoliko od početka godine, možda jedan novi krug. Jer mi smo radili određene edukacije isto sa svoje strane kardiološke, jer to je ipak malo specifična stvar. Ti defibrilatori su dio moje struke. Možda bi zaista opet trebali ponovo u dogovoru sa Hrvatskim nogometnim savezom ići na teren, malo ljudima bolje objasniti. Jer to je ključno, u cijeloj stvari je to ključno. Bez toga nema života. Vratimo se sada našoj nogometnoj reprezentaciji. Jednu od njenih najpotresnijih životnih bitaka vodi već 10 godina naš bivši napadač Ivan Klasnić. Popularni killer, kako smo ga zvali, na vrhuncu karijere saznao je za disfunkciju bubrega. To se sigurno vi dobro sjećate, doktore Nemec. Nakon druge transplantacije vratio se na nogometne terene i bio tada jedini profesionalni nogometaš koji je nastavio igrati osiguran specijalnim pojasom. Prošle jeseni u Zagrebu mu je po treći put doniran bubreg. Kontaktirali smo ga da ga čujemo kako je, kakva su mu razmišljanja i što savjetuje ostalim nogometašima, pa molim iz režije da poslušamo. Poštovani Ivane, srdačan pozdrav iz emisije Mali nogometni razgovori na Hrvatskoj nogometnoj televiziji. Prvo nam ovaj put nimalo kurtoazno odgovorite na pitanje kako ste. Pa dobar dan. Prvo, ja sam vrlo dobar, osjećam se baš super i mogu reći da sam zadovoljan kako je sve prošlo i da se radujem životu i tako. Da možete vratiti vrijeme, što biste promijenili, odnosno biste li se opet odlučili za vrhunski nogomet? Pa da ne bi ovo sve bilo, sigurno bi odlučio se da igram nogomet i da možda bi napravio istu karijeru ili možda i bolju. Što biste savjetovali djeci koja sanjaju o karijeri profesionalnog nogometaša, kolegama i nogometnim funkcionerima vezano uz zaštitu i zdravstveno osiguranje od rizika na nogometnim travnjacima? Ja mislim da svaki igrač koji igra nogomet da mora biti svjestan da je zdrav. Ako je zdrav, može sve dostignuti i može sve igrati gdje želi. Ali opet morate paziti ako ima nekakvih mali problema zdravstveni, da tu pita doktora ili da tu nekada i pauzu napravi kad ono i kašalj ili kad ima ono, fibru ili nema veze kako, da na kraju krajeva i misli na svoje zdravlje, zašto na kraju krajeva bit će mu to kasnije u karijeri vrlo bitno. Veliko vam hvala na javljanju i najbolje želje za vaše zdravlje. Hvala. Doviđenja. Adio. Doviđenja.
Evo, molim vas za komentar. Pa ja mislim da je u ove dvije minute naš proslavljeni nogometaš rekao sve ono što smo mi zapravo pričali u 45 minuta. To je zaključak ovog našeg razgovora. Prvo, on je svjestan toga da je on taj koji se mora požaliti liječniku. S druge strane, da je liječnik taj koji bi morao moći prepoznat, jer to su sve situacije koje smo mi već spominjali. Dakle, postoje ljudi koji na neki način skrivaju svoje tegobe. I ako skrivaju tegobe, mogu se dovesti u situaciju koja nije dobra po zdravlje i po budućnost. On je rekao upravo ono što bi zapravo ja isto tako mislio za svakog vrhunskog sportaša, da je to prekrasno, da je prekrasno bavljenje sportom, da je divan talent koji su dobili i koji mogu zapravo upražnjavati u onim najboljim godinama, najljepšim godinama života, ali da treba strašno paziti na zdravlje, jer nažalost život nije samo do onog trenutka dok se bavi sportom, nego i kasnije. Doktore Nemec? Pa to je onaj problem kod nekih sportaša da minimaliziraju svoje probleme i da svakako žele nastupiti, iako znaju da imaju tegobe i te tegobe ponekad i liječniku ili treneru sakriju samo da bi nastupili. I tu je onda velika mogućnost da dođe do jednog oštećenja, jel, gdje može doći do oštećenja gdje, ako je u pitanju mišić, onda s vremenom se to sve čovjek ozdravi. Međutim, ukoliko je pitanje srčani mišić, onda su to veliki problemi i nekada i završe i tragično. Ivanova sudska trakavica s bivšim klubom i liječnicima još traje, pa smo uvažili njegovu molbu da o krivcima ne pitamo. Međutim, njegovoj herojskoj sportskoj priči nadamo se u duljoj i detaljnijoj verziji prije početka nadolazećeg svjetskog nogometnog prvenstva. Pa evo, da ne završimo u depresivnim tonovima i upozorenjima samo i sa strašenjem pučanstva. Idimo na ovo što nam slijedi, na budućnost, to što s uzbuđenjem iščekujemo. Za, evo, točno dva mjeseca slijedi nam Rusija. Doktora Nemec, možete li nas razveseliti? Kakav je zdravstveni bilten iz našeg reprezentativnog tabora? Počujte, nećemo se puno hvaliti. Znate, kad se počnemo puno hvaliti, onda nekada vrag dođe po svoje. Za sada je zdravstveni bilten jako dobar, osim Rebića koji ima jednu manju ozljedu, ostali svi igrači su zdravi. Međutim, u tih mjesec dana, koliko je još mjesec i pol dana do kraja prvenstva u drugim državama, do kraja završetka Lige prvaka, gdje imamo nekoliko naših, bi rekli, ključnih igrača reprezentacije, koji će se dosta opteretiti. Nadam se da će to sve dobro završiti, da niko neće završiti s ozljedama, jer kako se bliži prvenstvo, svjetsko prvenstvo, tako je sve manji vremena ukoliko dođe do neke ozljede da takav igrač se oporavi i da može nastupiti na prvenstvu. Vjerujem da ovaj put neće biti kao kod nekih prijašnjih prvenstva gdje smo imali više povrijeđenih igrača, tako da je bilo pitanje tih igrača da li će moći ići igrati, a neki nisu niti mogli ići. Našim uvaženim liječnicima zahvaljujemo se na dolasku. Hvala. Hvala vama. Doktore Nemec, hvala doktore Pintarić. Pozdrav našim. A vi, dragi ljubitelji nogometa, gledajte i dalje Hrvatsku nogometnu televiziju i budite zdravi. Gledate Male nogometne razgovore.